reci na dan, jesi umorna? Pa jesam, malo je dug put bio, ali evo, hvala Bogu, stigla sam. Kakvi su prvi dojmovi? Pa mislim, još se nije sve sleglo, možemo reći, još nisam ovdje svjesna svega, trebam prespavati ipak noć, pa ćemo vidjeti uvijek. Da, jer moglo je bolje, nije bilo bolje. Pa nije, dva pehara su tu i single i double, i evo, samo hvala Bogu što sam izdržala sve. Kaže tata da ste ispunili sve ciljeve za ovu godinu, već sad. Do 18 smo ispunili, da, prva sam postala i evo sad želim fokusirati na VTA ranking i tako. Kakav je sad plan, jer su se promijenile malo ambicije za ovu godinu? Pa nisu, sada tu ću biti u Zagrebu par dana, pa idem onda Fed Cup igrati u Izrael, onda imam pripreme i nakon toga ću početi VTA turnire. I koji je cilj za seniorski tenis? Pa mislim, nemam baš određeni cilj, jednostavno želim biti što bolje na VTA listi, možda sljedeće godine vratiti se u Australiju na seniorski tenis. Igra sportu Mats Wilander te usporedio sa Serenom Williams, ja pretpostavljam po igri. Pa da, mislim imamo dosta sličnu igru, evo hvala mu usporedu, mislim čast mi je i nam se da ću u budućnosti opravdati. Imaš ti nekakve uzore? Pa Federer i Kim Clijsters je koji sad išao u mirovinu. Vidjeli smo kad si oni išli tamo, evo, što imamo rekao? A ništa, mislim, gleda me, bodrio me s tribina, čestito mi je i hvala mu na podršci, evo se najbolje. Hoćeš ti, evo dugo nismo imali tenisača i tenisačicu koji je razbio reket onako iskustvom, hoćeš ti bar to raditi? Nisam jedna od tih, iako sam u mladim danima to dosta radila, ali su mi zabranili i evo sad sam puno mirnija na terenu. Ali nije to ništa loše, nama to fali. Da, ali i dobija se i kazna za to. Nadam se da ćemo i u budućnosti imati ovakvih rezultata. Zaista jedan prekrasan, čaroban uspjeh. Ovoliko finih, dobrih stvari napravi kroz nekoliko mjeseci. Zadnjih je zaista rijetkost u svijetu, a ne u Hrvatskom. Tako da evo, mislim da mi svi moramo biti sretni i ponosni na Anu, cijela Hrvatska. Jer evo, kroz Anu naravno i cijeli ženski tenis ima veliku perspektivu u budućnosti. Jeste se sjetili sada onih njenih prvih koraka kada ste odveli na teniski teren? Ma naravno, baš sam jučer dao intervju u Dubrovniku na terenima gdje smo mi počeli i rekao sam upravo ovako ovim riječima da smo počeli prije 10 godina na teniskim terenima Uvale Lapad koji se zove u Dubrovniku i da mi je onda neko rekao da ćemo za 10 godina završiti na Rod Laver Areni u Melbourneu, rekao mu vjerojatno da je lud. Međutim, to se dogodilo, dakle, to je bio zaista jedan san koji se ostvario i evo, Ana je sama rekla da mi je želja da to bude sljedeće godine u seniorskom dijelu, da se nađe na istom mjestu. Naravno da je to želja i nas i cijelog njezinog tima i ovom prilikom, evo, svi razgovaramo, naravno, Ani, ona je centar pažnje, međutim, moram reći, zahvali se mom timu, cjelokupnom koji je već nekoliko godina odličan, prvenstveno treneru Kristijanu Schneideru, njenom kondicijskom treneru Slavenu Hrvoju, mom menadžeru Filipu Weissu iz Francuske, njezinim fizioterapeutima, doktorima, svima koji su pridonijeli da Ana zaista igra evo, zadnjih pola godinu vrhunski tenis, gdje je praktički pokazala da je najbolja u ovom momentu juniorka svijeta i sa pobjedama i sa rezultatima i sa svime što je ostvarila. Evo, jedan cilj je ostvaren, sljedeći je na seniorsku razinu. Pa ostvarili smo biti tri cilja koja smo zacrtali za ovu godinu. I Ana i cijeli naš tim, to je bio dakle prvo mjesto na ITF ljestvici juniorskom, to je bio jedan Grand Slam titula i naravno što bolje doći na VTA ljestvici, a evo ona je uspjela napraviti praktički u 26 dana dva cilja, ostaje nam taj treći, dakle što bolje odigrati VTA turnire, pro turnire na početku sezone i krajem ovog drugog dijela sezone i nadamo se negdje oko 200. mjesta, mi bi s time bili naravno zadovoljni, ali evo ako bude zdrava i ako bude ovako igrala, uopće ne sumnjam da ćemo do toga doći.